evo danas smo sa načelnikom općine rama dogovorili jednu dobru suradnju u području razvoja poljoprivredne proizvodnje području podrške poljoprivrednim proizvođačima rama postaje već ozbiljan proizvođač bijelog luka malina kupina za sada federalno ministarstvo nema poticaje za bijeli luk za maline i kupine ali smo dogovorili da za iduću godinu pokušamo u program federacije uključiti i poticaje za bijeli luk i poticaje za maline na taj način ćemo ojačati domaće proizvođače koji su pokazali da svojim vrijednim trudnim radom proizvode visoko kvalitetne proizvode razgovarali smo i o projektu vodoopskrbe i kanalizacije u općini Rama gdje bi općina Rama trebala dobiti negdje oko 10 milijuna kredita i oko 4 milijuna granta, to je vrlo važno za ovu općinu i vjerujemo da će taj projekat krenuti u realizaciju što prije.